Strpljenju je došao kraj, poručili su danas čelnici triju Brodosplitovih sindikata. Iako igrom riječima, predsjednik nezavisnog sindikata Brodosplita Zvonko Šegić na današnjoj sjednici u škveru nekoliko puta naglasio kako će 16. lipnja radnici Brodosplita zauzeti škver jer je njihovo strpljenje jednostavno pri kraju. Prije nekoliko dana održali su sastanak iza zatvorenih vrata na kojem su se finalizirali dogovori za posao s Jadroplovom. Sada se čeka njihov odgovor. Do sada je postojalo niz sličnih obećanja, ali ovaj put su složni. Ako se za tjedan dana ne počnu rezati limovi na novogradnju koja bi se trebala raditi za Jadroplov, uprava će odgovarati radnicima. Ja se nadam da će danas Jadroplov to potpisati i da idemo dalje. Ako ne idemo dalje, smatrat ćemo da je za 5-6 dana škver naš radnika, bez obzira na to, i onda ćemo mi znati odlučiti ko može doći, ko može razgovarati, ko može u škveru živjeti. Novaca ima, ali pameti nema, nastavio je Vedran Ragičević. Pozvao je na oprez jer hrvatskim brodogradilištima na raspolaganju je 66 miliona kuna za restrukturiranje u idućih 5 godina. Ako se to potroši na pokrivanje gubitaka već na prvom brodu, onda tek nemaju šanse. Brodogradilište Split mora ima brodove, jer bez brodova neće dobiva plaću radnici. Ovaj period koji prolazimo možda jeste težak, ali onaj period koji dolazi iza ovoga ulaska u EU bit će još teži. Brod za Jadroplov ugovoren je po cijeni od 35 milijuna dolara. Ne zna se hoće li kad bude gotov na njemu biti gubitaka. Sve ovisi o tečaju i kalkuliranju dolarom, kaže Zvonko Šegvić. Hoće li to prihvatiti nadzorni odbor Jadroplova, valja sačekati. Svakako za te gubitke, napominju i sindikata, bolje racionalno trošiti novac iz programa za restrukturiranje, jer ukoliko se ne bude radilo i ulagalo u škver, slijedi im stečaj i ključ u bravu.